Lijep pozdrav svima, dobrodošli još jednom na naš YouTube kanal portalaračunalo.com. Danas, kao što vidite, na našem radnom stolu imamo ponovo nešto zanimljivo što bi vas moglo zaintrigirati za kupovinu. Dolazi nam i Božić, dolazi ovo blagdansko vrijeme, dolazi i vrijeme darivanja, poklona i svega toga. Dakle, dok smo snimali ovaj video, baš smo bili negdje u oči Božića. A ono što bi bilo zgodno je pokloniti sebi ili nekoma od svojih najbližih, najdražih, najmilijih, kako god hoćete, neki zanimljiv božićni poklon, a to bi moglo biti i prijenosno računalo. Istina, živimo u vremenu mobilnih tehnologija, smartfona, tableta, dakle onog svega manjeg i mobilnog, no međutim, još uvijek ti uređaji i dugo, dugo vremena neće moći zamijeniti nešto ovako. Dakle, imati jedno pravo prijenosno računalo koje može poslužiti i za zabavu, i za multimediju, i za sve one ostale stvari koje svakodnevno koristite u svom digitalnom životu, to je priča zaista koja još uvijek može ju ispričati jedno prijenosno računalo. Model koji imamo na testu, to je HP-ov model 250G3. Dakle, on u svom nazivu nema niti Pavilion, niti Envy, niti one sve druge zvučne nazive. On se jednostavno zove HP 250G3. Naime, radi se o vrlo jeftinoj seriji prijenosnih računala koja je u stvari namijenjena onima koji baš i nemaju puno novca u džepu, no međutim žele imati ipak koliko je god to moguće kvalitetnije i bolje prijenosno računalo. Dakle, to je ono nekakvo best buy ili bolje bismo još rekli budget, ono jeftina prijenosna računala koja su se pokazala kao prilično dobra. Evo dakle, radi se o modelu kao što vidite i sami sa velikim, danas u današnje vrijeme velikim 15,6-inčnim ekranom. Nekad je to bio čak i mali ekran, odnosno možemo reći standard do prije nekakvih 4-5 godina, da tako kažemo. Kao što vidite i sami, crne je boje, kučište je od plastike i ono ima jedan ovako lagani točkasti dizajn, tako da otisci prstiju vrlo teško ostaju. Sa svih strana inače je plastičan. Evo, pogledat ćemo ga malo kako to izgleda. S donje strane ono što možemo vidjeti, naravno, to su ove gumene nožice koje ne dozvoljavaju klizanje prijenosnog računala dok radite. U ovom donjem dijelu se nalazi baterija i to je 4-ćelijska litijonska 41 radni sat i mi smo, dok smo testirali, ona je potrajala oko 6-6,5 sati, što je vrlo, vrlo solidno za ovu kategoriju jeftinih prijenosnih računala. Naravno, sa onim ekonomičnim manipuliranjem, softverskim manipuliranjem baterije, ona može trajati, vjerujemo, i duže. Ovo je ventilacijski izlaz, još jedan se nalazi ovdje s ove strane. A ovi prorezi ovdje, to su zvučnici, dakle to nisu ventilacijski izlazi nego zvučnici, a ovdje u sredini HP je smjestio čitač SD kartica, dakle više namjenski čitač SD kartica. Kada već lijepo pokazujemo ovo sve sa svih strana, ono što bi bilo zgodno je pokazati ulaze i izlaze. Sa ove, da tako kažemo, lijeve strane se nalazi ona većina. Evo, dakle, ako krenemo s lijeve strane, ovdje je ulaz za, naravno, punjač. Ovo je onaj drugi ventilacijski izlaz koji je povezan direktno i sa grafičkom karticom, a kako bi se odvela, dakle, sva ona suvišna toplina iz vašeg prijenosnog računala. Naravno, ovo je VGA video izlaz, HDMI video izlaz, mrežni LAN ulaz i ovo je USB 3.0 ulaz, dakle onaj brži, i naravno kombo zajednički ulaz za slušalice i mikrofon, to je potpuno jasno. Sad, ono što ćemo pronaći sa druge strane, a to je nešto što ćete rijetko vidjeti na današnjim računalima modernih generacija, a to je DVD-RV, dakle čitač, odnosno mi to kažemo jednostavno pržilica, DVD pržilica, i dva, ovdje se nalaze USB 2.0 ulaz. Dakle, s obzirom na cijenu ovog prijenosnog računala, na svemu se štedilo, tako da se umjesto USB 3.0 ulaza ugradilo se još dva dodatna USB 2.0 ulaza. Ja podsjećamo, dakle, ovdje se nalazi jedan jedini, ali vrijedan USB 3.0 ulaz. Kako možete napraviti od jednog USB ulaza više njih, odnosno USB 3.0 ulaza u ovom slučaju, kako biste dobili bržu vezu? Naravno, kupite onaj jedan, da tako kažemo, razvodnik sa 1:4 USB 3.0 ulaza i riješili ste stvari. Idemo mi zaviriti ispod poklopca što se ovdje nalazi. Dakle, ovo je prijenosno računalo standardne veličine, to ćemo još jednom ponoviti. Ono što također možemo, evo, probati da vidimo je li radi ovaj DVD. Naravno, evo,
čisto kako bi vas podsjetili kako to izgleda, mnogi to već dugo, dugo nisu vidjeli ili dugo nisu otvarali, da tako kažemo, taj dio. Ovaj, inače, prijenosnik, kada ga kupujete, dakle HP 250G3, ne dolazi sa Windowsima, nego dolazi sa FreeDOS-om 2.0, s kojim praktički ne možete ništa, tako da smo se mi potrudili, instalirali Windows čisto kako bi vam pokazali kako to izgleda. Dakle, za početak idemo reći samo nešto o ovom ekranu. 15,6-inčna dijagonala, naravno, HD rezolucija 1366x768 točaka, nije osjetljiv inače na dodir, dakle ako budemo tapkali po njemu neće se ništa dogoditi, i ima nažalost TN matricu, ne radi se o IPS matrici, tako da kada ga okrećemo onda dolazi do onoga baš ne nama ljubljenog mijenjanja boja, možete to vidjeti i sami. No, u svakom slučaju, ono što možemo ipak primijetiti da se radi o prilično solidnom ekranu koji je HD rezolucije i koji će vam omogućiti dosta, dosta ugodan rad, tako da ne biste trebali imati nekakvih problema u radu. Mi smo pokušali raditi na ovom prijenosniku i čini nam se kako to funkcionira sve prilično, prilično korektno. Ono što naravno imate na njemu, a to je sve one standardne mogućnosti za rad, za surfanje internetom itd. itd. Dakle, to sve funkcionira vrlo korektno. Možemo se u stvari i pokušati spojiti na naš web. Dakle, tako. Da li to radi? Vjerojatno radi. Naravno, sve ovisi i o brzini Wi-Fi-a, ovaj radi na Wi-Fi-u, eto. Dakle, nešto možda malo sporija Wi-Fi veza, no međutim, to sve radi. Kao što možete vidjeti i sami, evo ja dodirujem sa dva prsta ovaj touchpad, dakle podržava multi-touch tako da možete scrollati. I ono što također treba spomenuti, evo zatvorit ćemo internet sada, pošto nam ne treba u ovom trenutku, a to je da sam touchpad se sastoji, evo kako izgleda on, dakle on ima ovaj jedan dio dodirnu površinu koja je onako hrapava, hrapavija je od ovog okoliša okolo, to nam se sviđa, evo baš ova glatka plastika nam dosta privlači, čini mi se, otiske prstiju, a evo kada već smo počeli priču o touchpadu, on ima i dvije dodatne tipke ovdje dole fizičke, tako da su one u stvari odvojene i kada radite na ekranu, onda u stvari kada radite na samom touchpadu vidite u stvari gdje trebate kliknuti, ne sastoji se od jednog dijela kao većina, da tako kažemo, modernih prijenosnih računala. Ono što moramo svakako spomenuti, na svemu se štedjelo kako biste dobili što je moguće bolje prijenosno računalo sa čim boljim konfiguracijama. Kada već spominjemo konfiguraciju, ona je prilično zanimljiva. U stvari možemo je zaviriti i u settings-e i pogledati što nas ovdje očekuje. U principu, kako bismo vam to sve pokazali, instalirali smo Windows 8.1 Enterprise Edition, legalna naravno verzija, radi na dvojezgrenom Intel Core i3-4005 u procesoru, dakle na 1.7 GHz. Radi se o ultra low voltage procesoru koji troši jako malo struje i koji je vrlo blag prema baterija, samo potrošnja baterije, to nam je, čini nam se, ipak jedna od jačih karakteristika ovog prijenosnika, bez obzira što je ovako velik, što ima veliki ekran, no međutim baterija je, čini mi se, dosta, dosta izdržljiva. 4 GB RAM-a, proširivo je do 8 GB, 4 za vaš svakodnevni rad sasvim dovoljno, i u njega je ugrađen tvrdi disk od 500 GB, naravno i to možete povećati, možete ugraditi SD disk ako želite da imate još brže računalo, a i samim tim ugradnjom SD diska će se i vijek trajanja baterije produljiti. No, u svakom slučaju, dakle, ima sve ono osnovno što vam treba za svakodnevni rad. Ono što bi vam moglo biti također zanimljivo, a to je da ima i ugrađenu dodatnu grafičku karticu, to nam je također ovako dosta zgodna stvarčica, u stvari možemo to i pogledati. Dakle, pogledamo device-e,
nije baš sve najbolje instalirano, ali nije bitno. Ono što vam želimo pokazati, dakle, u procesor sami Intel Core i3-4005 integrirana, naravno Intel HD grafika i to 4400, najslabija, no međutim, ono što je ovdje zanimljivo, možda ne vidite pročitati, ali ja ću vam reći, Nvidia GeForce 820M sa 1 GB video memorije, dakle, imate dodatnu grafičku karticu, tako da ćete moći prilično elegantno pokretati i većinu video igara na ovom prijenosnom računalu i radit će sigurno puno bolje nego na bilo kojem prijenosniku koji ima samo integriranu grafiku. Dakle, ovdje je dodatna Nvidia GeForce 820M. Ovo je manje više sve u stvari što vam želimo ispričati o ovom jednostavnom, a vrlo, vrlo solidnom prijenosnom računalu. Naravno, ima i iznad ekrana ovdje gore, to ne moramo posebno ni spominjati, ima HD video kameru, dakle web kameru za videokonferencije, dakle sve je to ono standardno. Ovdje naljepnice vidite naravno Intel Core i3, dakle Nvidia GeForce odmah vam sugerira kako se radi o prijenosniku koji ima dodatne mogućnosti. Ono što je nama uvijek bitno, a to je i sama tipkovnica, tako da evo, radili smo neki probne tekstove, smo radili na tipkovnice, možda je nešto malo glasnija, no za ovu kategoriju prijenosnika nam se čini kako je ovo prilično, prilično dobra tipkovnica. U kombinaciji sa ovim touchpadom moći ćete vrlo ugodno raditi i tipkati bez greška. Dakle, možete tipkati vrlo elegantno, s obzirom da su ove tipke, kao što vidite i sami, dosta razmaknute, dakle u ovom nekakvom novom stilu, a razmaknute tipke same za sebe govore kako se smanjuje, da tako kažemo, mogućnost pogreške prilikom tipkanja i kako ne bi stisnuli dva slova odjednom. Ono što smo malo neobično primijetili, to je Enter tipka koja nije u onom slovu naopakog L, nego je ova vodoravna, tako da je tipka Ž umjesto ovdje dolje prebačena gore. Možda onima koji će češće tipkati to će smetati, no svakodnevnim korisnicima koji se ne bavite prekucavanjem hrpetine teksta ovo ništa ne znači, bitno je da ima naše znakove i to je važno. Naravno, tipkovnica nije osvjetljena, ekran nije dodirni, još jednom ponavljam, ovo radi se o vrlo jeftinom prijenosnom računalu koji ipak ima sve one osnovne stvari i koje će raditi vrlo, vrlo brzo i pouzdano, što nas je iznenadilo, a naravno cijeli test možete pročitati na našem portalu. Samo za kraj, evo, reći ćemo i što vas očekuje prilikom kupovine, odnosno koja je to cijena koju ćete morati izdvojiti ako želite kupiti HP 250G3, dakle ovo prijenosno računalo. Inače, naziv modela se nalazi ovdje u ovom kutu, tako da je sve tu jasno. Dakle, ovo je HP 250G3 prijenosno računalo. Kupovinom njega, dakle, dobit ćete samo free DOS, tako da ćete morati instalirati dodatni Windows operativni sustav, no zato je ono vrlo jeftino. Cijena se kreće od 3031 kunu do 3499 kuna. Prva cijena obično je po web shopovima, druga je u ovlaštenim prodajnim mjestima. Za sve vas koji nas gledate izvan Hrvatske, to je cijena od 393 do 454 eura. Dakle, dosta je ovako razlika postoji. Stoga malo proguglajte po internetu i pogledajte gdje vam se više isplati kupiti ovaj prijenosnik. Nama se čini ovako vrlo zgodan, robustan, privlačan, vrlo brzo radi za ovu kategoriju računala. HP se potrudio i nije stavio unutra Celeron ili Pentium, nego je zaista Core i3 procesor stavio koji je vrlo, vrlo dobar. 4 GB RAM, 500 GB disk i zaista za jedno osnovno računalo i cijenu od 3000 kuna malo više mislimo da je to isplativa kupovina. Eto, toliko, družili smo se uz HP 250G3 prijenosno računalo. Naravno, detaljnu recenziju potražite već sada na našem portalu računalo.com i naravno ne zaboravite se pretplatiti na naš YouTube kanal. Upravo ćemo, dok smo snimali ovaj video, malo nam fali do 3000 pretplatnika. Dakle, već nas je gotovo 3000, pa evo, potičemo vas da se pretplatite. Pretplata je besplatna, dobit ćete pristup do više od 550 video priloga koji se nalaze na našem YouTube kanalu i možete ih sve pregledavati, proučavati, pitati nas ako vas nešto zanima. Mi ćemo vam, nadamo se, pomoći u vašim ispitivanjima i pitanjima koje ćete nam uputiti. Eto, toliko. Moje ime je Božidar Komarić, družili smo se uz HP 250G3 prijenosno računalo koje je vrlo jeftino i povoljno, a mi se naravno vidimo u nekoj drugoj video recenziji.